Svijet je više nego ikada ranije isprepleten na najrazličite moguće načine. Od onoga što je pozitivno do onoga o čemu danas govorimo, što je naravno iznimno teško i negativno. Prije svega borba protiv siromaštva, prije svega ono što su europske vrijednosti koje ne želimo nametati drugima, nego želimo jednostavno ponuditi kao nešto što ovdje svi zajedno dijelimo, a to su prije svega jednakost među spolovima, vladavina prava, općenito govoreći ljudska prava i sve ono što znamo da je bitno za naš kontinent. Ja želim upravo vjerovati da Europa može ostati lider u svim tim politikama koje su bitne za naš kontinent, ali samo pod jednim uvjetom. Ako će Europa zaista imati jedan glas i u Europskoj komisiji, i u Europskom parlamentu, i u zemljama članicama. Ako to ne bude tako, teško da ćemo ostati lideri na tom području.